A što će nam takav premijer? Što će nam? Mislim, možemo postaviti panj u Banske dvore, efekt će biti isti. Nizašto nije odgovoran. Ništa ga se ne tiče. Ništa nije tema. A stvari se događaju. Nije tu problem samo plin za cent. Mi imamo i druge stvari koje su sporne u plinskom poslovanju u HEP-a, a u slučaju Barbarića osobno imamo činjenicu da se protiv njega pokrenuo kazneni postupak od strane nadležnog državnog tijela. To nije dovoljno za reakciju. Onda saznamo da jednog HDZ-ovca koji se ilegalno spojio na struju, ta Barbarićeva ekipa pokrivala, skrivala njegove marifetluke. Dakle, to je jedan ozbiljan problem koji je sličan i kao u slučaju Rimac, i kao u slučaju Geodetskog fakulteta, krađa koju u konačnici plaćaju građani. Ona priča sa INA-om. Ako to razdijelite na cijenu goriva, onu milijardu kuna koja je nestala, pa gorivo je moglo biti jeftinije za sve građane ove zemlje. Taj novac da je došao u državni proračun mogao se upotrijebiti za brojne stvari koje bi građanima koristile. Od izgradnje infrastrukture do izgradnje škola, vrtića ili bilo čega drugoga. Taj novac, kad je ukraden, nešto drugo mi kao društvo ne možemo napraviti. I to je posljedica HDZ-ove korupcije. Nisu to samo novinski članci.